Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo. Kao što sam najavio, moj gost je potpredsjednik vlade, ministar unutarnjih poslova, ali i međunarodni tajnik HDZ-a, Davor Božinović. Dobar dan, dobrodošli gospodine Božinović. Dobar dan, pozdrav vama, vašim gledateljima. Vezano uz jednu temu je vaše ministarstvo i vi bilo u fokusu javnosti proteklih nekoliko tjedana, a to su izmjene i dopune zakona o strancima. To je poslano u javno savjetovanje, koliko shvaćam, ali s obzirom na to da se sutra raspušta Sabor, u ovom mandatu neće to ugledati svjetlo dana. To znači da ste vi sigurni da ćete u novom mandatu obnašati vlast? Čujte, taj zakon je bitan iz više razloga. Jedan je i da se uskladimo sa direktivom Europske unije vezano za takozvanu plavu kartu, ali i direktivu o sezonskim radnicima. U tom kontekstu je potpuno očekivano i u skladu sa dobrom praksom rada vlade da pripremamo sve one dokumente koje s jedne strane i moramo pripremiti kako bi bili usklađeni sa europskim zakonodavstvom. S druge strane, činjenica je da kad smo već išli otvarati taj zakon, da smo već više mjeseci u jednom vrlo širokom formatu, dakle dosta ministarstava, naravno prije svega Ministarstva rada, socijalne politike, koje je nositelj ili su nositelj tog zakona zajedno sa Ministarstvom unutarnjih poslova, ali i vanjskim akterima poput Hrvatske udruge poslodavaca, poput sindikata. Dakle, htjeli smo zapravo u tom jednom formatu otvoriti širu raspravu različitih dionika da vidimo kako pristupiti pitanju zapošljavanja strane radne snage u Hrvatskoj, jer u zadnjih nekoliko godina, pogotovo prošle godine, ali i pretprošle, imamo više od 100.000 dozvola koje izdajemo. Prošle godine je bilo 174.000, naglašavam, nisu 174 osobe, već je česta situacija da jedna osoba ako mijenja posao može ponovo podnijeti zahtjev, onda se sve to ubraja u taj broj. U ovom trenutku je nešto preko 80.000 stranih radnika u Hrvatskoj, što je također veliki broj, i s obzirom da se po prvi puta suočavamo sa tolikim brojem radnika trećih država u Republici Hrvatskoj, vidjeli smo neke nedostatke koje ne kao MUP, ne kao Ministarstvo rada, već u jednoj široj raspravi nastojimo otkloniti. Je li to na vrijeme? Ovo je kraj drugog mandata HDZ-a. Brojka je došla do tud do kud je došla. Čujte, moglo i trebalo napraviti prije? Mislim, zakon ni sad nije donesen, odnosno njegove izmjene, nego je tek u javnom savjetu. Da, ja znam što ste htjeli pitati. Vidite, u početku našeg mandata je bilo godišnje ispod 10.000 dozvola. Onda je taj broj rasao do korone, onda se u onoj godini dvije, dok je vladala pandemija, on opet spustio, i onda smo imali veliki porast 2022. i prošle godine. Dakle, mi smo morali zapravo vidjeti kako se nosimo s tim problemom, jer smo imali veliki broj i velika očekivanja poslovne zajednice u Hrvatskoj, a imali smo isti broj i imamo ga još uvijek malo pojačan službenika koji na tome rade. I shvatili smo da sa jednom poboljšanom organizacijom možemo odgovoriti tom zahtjevu, međutim sad se po prvi puta smo se suočavali, vidjeli ste i sami, bilo je priloga i na televizijama, pretpostavljam i na vašoj, da ima primjera da žive u nehumanim uvjetima. Vidjeli smo što to znači izdavanje nove dozvole ili podnošenje novog zahtjeva ukoliko je radnik već tu, pa smo sad promijenili da on dozvola može vrijediti ne više samo godinu dana, već 3 godine, da ukoliko netko ostane bez posla, a postoji potreba za
na našem tržištu rada za njegovim zapošljavanjem, da može u roku 60 dana tražiti, naći, dobiti novi posao, da ne mora ponovo podnositi zahtjev. Dakle, to su sve stvari koje vi jednostavno učite kroz praksu. Mi nemamo neki primjer dobrog rješenja zapošljavanja strane radne snage u drugim zemljama. Vidimo da su prakse različite i kad smo krenuli pisati ovaj zakon, osnovno nam je bilo da s jedne strane zadovoljimo sve potrebe, a s druge strane da ne ponavljamo greške, da ne stvaramo geta. Moramo imati kontrolu nad tim ljudima. Vidjeli smo da čak i neki poslodavci ne pristupaju tom poslu u najboljoj namjeri, već su imali, bilo je slučajeva da su privlačili i vadili dozvole za strane radnike u Hrvatskoj, a nakon toga bi oni samo nastavili dalje oni prema Europi. Oni bi dalje, pa to zato i pitam, shvaćam ja što ste vi trebali shvatiti, ali to shvaćanje predugo traje, ono, jer zakona još nema, odnosno tih izmjena, one su tek u javnom savjetovanju. Mi smo u međuvremenu imali i nekakve zločine koji bi se mogli nazvati zločinima iz mržnje ili na rasnoj osnovi prema tim stranim radnicima. Imali smo tih slučajeva nehumanog odnosa života tih ljudi. Čuli smo za slučajeve gdje praktički neke od tih agencija služe kao paravan i zapravo krijumčare te strane radnike kao krijumčari ljudi dalje na zapad. Pa meni je drago da vi shvaćate i nama u svakom slučaju koriste sve informacije koje smo prikupili u ovom razdoblju. Ovo je pitanje koje se neće riješiti jednim zakonom. Ovo je po prvi puta u povijesti da Hrvatska postaje ne samo zemlja emigracije, već i zemlja imigracije. Da s jedne strane imamo, ako hoćete, i činjenicu da i društvo nije u dobroj mjeri naviklo i nema tu tradiciju da strani radnici dolaze u Hrvatskoj. Onda imate neodgovorne sudionike u javnom životu koji sve njih žele prikazati kao nekakvu politiku zamjene stanovništva, namjerno ne prave razliku između nezakonitih migracija i ovih koje su zakonite. Tako da, evo, shvatili smo i mi, shvatili ste i vi i siguran sam da ćemo zajedno uspjeti jedno. Znači, trebalo je to prije. Jer mislim, na to je upozoravala, ne znam, i pravobraniteljica, pučka pravobraniteljica koja je rekla da nemamo ni tu imigracijsku strategiju. Čujte, donesenu, možete vi sad o tome pričati 15 minuta u jednoj emisiji. Može netko, pravobraniteljica ili ne znam tko, napisati priopćenje i upozoravati na nešto, ali mi smo ti koji moramo dati rješenja. Ta rješenja moraju biti u skladu sa postojećim propisima, ne možemo ih sve mijenjati i prilagođavati jednom zakonu, mora biti u skladu sa europskim direktivama, morate pomiriti stav poslodavaca kojima je u interesu da im odmah osigurate dovoljan broj radnika, s druge strane sindikata koji također su bili cijelo vrijeme dio te radne skupine koja je iznjedrila ove izmjene zakona, koji imaju potpuno drugačiju poziciju, pa kao što vidite i u Hrvatskom saboru imate opcije koje bi isto da svi uđu i druge koji bi Hrvatsku držali izoliranom državom i ne bi dopustio da itko ovdje dođe. Ja? Tu su dvije stvari. Jedno su ilegalne migracije, a jedno pa, ovo, i to svakako je politička tema. Bio mi je tu primjerice predsjednik MOST-a Božo Petrov. On kaže da se radi zapravo o zamjeni stanovništva. On kaže da to radi vlast zbog interesa poslodavaca koji daju plaće male ovima koji dolaze sa strane, a Hrvati iseljavaju među vremenu i ne žele da se oni vrate. Pa vi ste siguran, sam kao novinar koji prati tu problematiku, vidjeli i priopćenja hrvatskih poslodavaca koji kažu da u konačnici strani radnik njih dođe skuplje nego domaći radnik. Dakle, to su potpune nebuloze. Kad bi mi imali dovoljno radnika za sve ovo što se u ovom trenutku događa u Hrvatskoj, kad govorimo o izgradnji, o obnovi, o potrebama turizma, uslužnog sektora,
onda nitko normalan ne bi tražio stranu radnu snagu, ali nema. I to je nešto što je činjenica koja je prisutna u svim modernim društvima, i ako hoćete, i to neki od ovih vaših sugovornika ne vole čuti, činjenice da je Hrvatska ušla među razvijene zemlje. A svi koji su ponekad putovali izvan Hrvatske, vidjeli su da u razvijenim zemljama dolaze ljudi iz drugih zemalja u potrazi za zaradom, za boljim uvjetima života, i uz tu zaradu mogu slati, kao što su u ostalom Hrvati desetljećima odlazili iz Hrvatske i slali doznake svojim obiteljima. To se sad događa nama. Dakle, mi, iako i to nije pogotovo ovih dana popularno reći, ali mi ćemo to ponavljati, Hrvatska postaje razvijena zemlja, plaće u Hrvatskoj su takve da iz dosta zemalja, ne samo iz okruženja, već i iz zemalja koje su udaljene od Hrvatske, ljudima se isplati doći ovdje, zaraditi nešto, posla doma. To su radili naši ljudi kad su putovali u Njemačku, mi smo sad u poziciji, dakle, te nekadašnje Njemačke koja može stranim radnicima za kojima postoji potreba. Ponavljam, to, oni su svi privremeno tu, postoji potreba za njima, jer kad ne bi njih bilo, pitanje kojom dinamikom bi se Hrvatska obnavljala, kojom dinamikom bismo popunjavali potrebe za radnicima u turizmu. Imamo rekordne turističke sezone, sve to netko treba odraditi. Ukoliko nema dovoljno Hrvata, ima drugih. Dobro, dakle, to je stav jasan HDZ-a oko toga. Što je s ilegalnim migracijama? Evo sad baš u ovim trenucima dok smo mi počeli razgovor, je bila preskonferencija u Hrvatskom saboru. Predsjednik Domovinskog pokreta Panjava, koji prije, kao i njegovi stranički kolege, pričao o tome da to nije dobro kako se radi i štiti državna granica, čak su predlagali vojsku. Ondje su podnijeli kaznenu prijavu, koliko shvaćam, protiv premijera, navodeći zlouporabu položaja ovlasti zbog kretanja ilegalnog ulaska migranata u Hrvatsku, da se to ne radi dobro. Samo njega ili su sve europske lidere, sve europske premijere i predsjednike? Pa vidite, to je čisti populizam. Dakle, mi ovdje govorimo o jednom globalnom fenomenu koji zapravo postoji od kad postoji čovječanstva. Ljudi idu, napuštaju svoje domove iz više razloga. Ovo prije što smo govorili, to su čisto ekonomski. Ima ljudi koji bježe od rata, bježe od represije u državama u kojima žive. I to je proces koji, kako god netko misli da se može zaustaviti, nikad nitko nije zaustavio, ali se može kontrolirati. I mi sve što radimo je da ga stavimo, naravno, i sad kao dio Europske unije u jedan okvir koji je pravno prepoznatljiv, ne samo nama, već i tim ljudima koji dolaze. Mi, dakle, Europska unija koja je najizloženija, a zašto je najizloženija ilegalnim migracijama? Upravo zbog činjenice da je to dio svijeta u kojem se najbolje živi. Dakle, ne treba stvarati famu od toga da mi ulazimo i postajemo dio društva u kojem se u ovom trenutku, koliko god to nekome nestvarno zvučalo, možda i ponajbolje živi u suvremenom svijetu. E sad, ovi koji bi pucali, bili oni pucali, pa onda oni išli u zatvore, na sudove, europske sudove, stavljali žice. Dakle, to također neće i ne može biti ni opcija, niti bi moglo riješiti to pitanje, ali znaju i oni. Kontrolirate li vi situaciju, odnosno kontrolirate Hrvatsku situaciju i imali tu ugroze nacionalne sigurnosti? Pa gospodine Bobiću, dakle, imate međunarodne istraživanja koja vam kažu da je Hrvatska jedna od najsigurnijih zemalja u Europi i u svijetu. A imamo izazov. Mi smo i jučer vodili vaše kolege da vide što radimo, kako radimo, sa čime radimo. I nikad
sve ove godine nismo umanjivali taj problem. Ja sam, ne znam ni sam koliko puta kazao do sad, neće te migracije, ilegalne migracije, nestati. Uvijek će toga biti. Međutim, mi smo od početka mandata ove vlade shvatili o kakvom se problemu radi. Imali smo ono iskustvo vlade 2015. 2016. Ja ću vam reći, da smo mi nastavili tako raditi, nikad ne bismo ušli u Schengen, niti bismo danas bili država koja je najsigurnija po nizu parametara u Europi. Rekli smo, moramo ojačati granicu. Mi na granici prema Bosni i Hercegovini praktički nismo imali niti jednu tehničku, niti jedno tehničko sredstvo kojim bismo mogli utjecati na te migracije. Jučer smo i od tog trenutka smo počeli ulagati. Vaši kolege u ovih 7 godina su bili, pretpostavljam da ste i vi bili u nekom trenutku i naš gost, i vidjeli ste što se sve radi, što se sve investira. Uključujući, ako hoćete, išli smo toliko daleko da smo i o nekim taktikama postupanja, što nije uvijek najbolje, ali smo i to morali napraviti jer smo ovdje bili izloženi napadima i s one druge strane političkog spektra koja nas je cijelo vrijeme optuživala da hrvatska policija sustavno krši ljudska prava migranata na granici. Dakle, s jedne strane imate, ne znam, domovinski ili ne znam koga ste sve naveli u tom kontekstu koji bi to rješavali, ne znam ni ja, to je valjda samo njima jasno, nekim tvrdim represivnim mjerama, uključujući i sami su znali reći neka policija i puca ako treba. I ovu drugu ekipu, Možemo, SDP, koji bi htjeli da ih sve pustimo koliko god njih dođe u bilo koje doba, dana, noći, svi neka dođu pa onda ćemo dobro, vidjeti što radi. Dobro, mi smo pričali ranije o tome, znači, utvrđene su neke činjenice i na Europskom sudu za ljudska prava u slučaju Madine Husini, to znamo. Vi ste morali modificirati postupanja u odnosu na ulazak ali, u Schengen kad smo s onim tijelom toga nadzora i tako dalje. Znači, to je, problema je bilo. No? Dakle, vi sad otvarate nova pitanja, ja ću na njih odgovoriti. Ma stara su pitanja, pričali smo bar vi, pa, dobro, ja ali, puta ali u današnjem razgovoru vi imate činjenicu da smo mi bili cijelo vrijeme ovdje suočeni. Ja ne bih kazao zbog tolike brige za ljudska prava, ali možemo govoriti o tome, već zbog činjenice da se zapravo hrvatsku policiju nastojalo u europskim okvirima predstaviti i nas kao vladu, kao one koji sustavno krše ljudska prava. Niti jedna evaluacija europskih institucija, komisije, nije to potvrdila, dapače. Mi smo postali zemlja koja od tri zemlje koje su u tom trenutku nastojali ispuniti sve uvjete za ulazak u Schengen, jedini ušli. Je li bilo grešaka? Ja sam na noć kad smo digli onu rampu na Bregani kazao da je taj naš put, da je na tom našem putu bilo i grešak, ali smo ih popravili i popravljamo. Kad ste zadnji put nešto čuli, doduše sad i ovi više nisu motivirani jer je njihov interes bio da Hrvatska ne uđe u Schengen za vrijeme vlade Hrvatske demokratske zajednice. Može neko reći da je to legitiman politički interes, međutim to je nacionalno sramota da na taj način postavljate svoje političke prioritete. Ali dobro, to je njima. Eto, sad vi njih optužujete za izdaju, tako rekuć. Ne, ja nikoga. A što premijer prigovara mene, oporbi da vas mene, prozivaju za mene, isto zbog koalicije s SDSS-om i još nekih stvari. Gospodine Bobiću, zašto mi stavljate u usta nešto što nisam kazao? Ako imate organizacije civilnog društva koje su knjige pisale sa svjedočanstvima migranata koje niko nikad nije provjerio. I te knjige su slali u europske institucije. I nama su ih tamo davali. I to organizacije civilnog društva iz kojih je, recimo, proizašla stranka Možemo. Dakle, govorimo o jednoj
takvoj organizaciji. Kako biste vi to okarakterizirali kao nešto sa čime se htjelo pomoći državi, sa čime se htjelo pomoći hrvatskim građanima da ne čekaju na graničnim prijelazima? Mi smo sve to. Pa drugo poslanje je organizacija za zaštitu ljudskih prava da štite ljudska prava, a ne da brinu o tome hoće li neko ući u Schengen ili ne, mislim. Da, ali kad pređete u političku sferu kao stranka koja bi sutra htjela voditi državu, preuzeti odgovornost za te sustave, mene strah promisliti kako bi te institucije funkcionirale i kako bi štitile nacionalne interese. To je jasno, s obzirom na to da ste vi na vlasti zadnjih 8 godina, pa zbog toga. Ali vjerujete li vi u ovu poruku koju je jučer uputio baš na proslavi 34. obljetnice ovih gradskih četvrti zagrebačkih u kojima je i 6. izborna jedinica gdje ćete vi biti prvi na listi? Dakle, poruku premijera da nastavljate, da je atmosfera takva da ćete pobijediti na izborima. Čujte, mi smo sigurno u situaciji, vjerojatno kao malo koja, ako i jedna vlada do sad, građanima isporučiti sve ono što smo napravili u našem mandatu. Dakle, vi imate naš program i imate što smo se obvezali da ćemo napraviti za hrvatske građane i u konačnici imate listu svega onoga što smo ispunili. Hrvatska, neke stvari ćemo morati korigirati. Primjerice, rekli smo da će naš BDP narasti na 75% do 2030. On je dosegao tu razinu 2023. Znači, pomjeramo ga, korigiramo se zbog toga što smo bili i bolji od onoga što smo obećali. Rekli smo da ćemo ući u Schengen, ušli smo. Da ćemo ući u eurozonu, ušli smo. Da ćemo napraviti Pelješki most, napravili smo. Da će hrvatski građani imati puno bolji standard nego na početku, nego na onim vrijednostima i visinama koje smo naslijedili. Svjedočimo tome kroz sve ove mjere koje smo donosili. I u konačnici svjedočit ćemo i kad bude isplata za plaća za državne i javne službenike sljedeći mjesec. Dakle, Hrvatska je postala veliko gradilište. Hrvatska je, dakle, rezultati u turizmu, koja je jedna od naših najvažnijih grana, su na rekordnim razinama. Vodili smo državu kroz krize. Teško je zamisliti sve osim rata što smo sve morali proći, uključujući i pandemiju u kojoj smo spasili i hrvatski turizam. Ja ću vas podsjetiti da smo 2020. bili vjerojatno jedina država koja je bila na nekih 50% turizma od prethodne rekordne godine, a 2021. 2022. rušimo rekorde kad govorimo o zaradi. To je sve proizvod promišljenih odluka. Nikakve galame, nikakve buke, nikakvog busanja u prsa, već odluka koje su imale za cilj da se popravi i da se stalno unapređuje životni standard hrvatskih ljudi. I kad to predstavite građanima, ja ne vidim kako bi to bilo u neskladu sa našim... Kako bi oni odabrali nekoga drugoga? A ima li tu nešto što se moglo napraviti još ili bolje od ovoga što je? Uvijek se može napraviti nešto drugačije, može se neke stvari, ja mogu reći za svoj resor da smo mogli možda neke stvari, ne Zakon o strancima, tu niste u pravu, ali može se uvijek, pa zato i jesmo tu da stvari unapređujemo. Ali jedno je kad to rade oni koji temelje sve ono što rade na postulatima i znanosti, i prakse, i iskustva, i staloženosti, pogotovo u kriznim situacijama, a drugo su neki koji ili nemaju nikakvoga iskustva, ili onda kad ga dobiju, primjerice da vode glavni grad u Zagreb, pokažu svu raskoš svog neznanja i, ja bih kazao, stvarno
niskih upravljačkih sposobnosti. Dobro, za ovo drugo je jasno da su ljudi na vlasti, pa da možemo sad vidjeti što su propagirali i kako rade. A za ovo prvo, pa logika je stvari, da vlast je ta koja radi. Ne može oporba. Kad premijer kaže mi smo radili, napravili sve ovo, a oni su sjedili. Pa što bi oni, mislim, ne mogu oni donositi zakone i voditi državu. Dobro. Za to je dobila mandat vlast. Ajde, da vam probam dati jedan. A s druge strane, pardon, oni kažu da su imali niz prijedloga koje niste prihvatili ili biste i neke uzeli, pa kažu drago im je da ste ih kopirali, ali bar ste mogli reći da su njihove. Pa morali bi govoriti o konkretnim stvarima. Vi imam dojam da kad oni nešto kažu, to držite kao čvrstu činjenicu. Ja bi, evo, da mi date sad taj neki primjer, možda bi vam i odgovorio na što oni to misle. Primjerice, spominjali su kad je izašao prvi paket ove pomoći za ublažavanje energetske krize, da su oni takav prijedlog dali, ne znam, u SDP-u 3 tjedna prije, pa ste se vi, ili mjesec dana prije, pa vi niste reagirali uopće, a njima je drago, kažu, evo da ste to napravili onda vi, pa makar i kasnije nego što je trebalo. Pa meni je drago, to je jedan primjer kojeg se sjećam. Meni je drago da je njima drago. Ti paketi pomoći su krenuli sa onom pandemijom COVID-a, gdje su oni predviđali da će 400 ti isti tisuća ljudi u Hrvatskoj ostati bez posla. Nitko nije ostao bez posla. Vlada je sa tim paketima pomoći spasila posao ne samo državnim ili javnim službenicima, već i privatnim tvrtkama, i to nas je zapravo sačuvalo da smo postali kroz te krizne godine, da smo postali država koja se između ostalih država Europske unije najbrže oporavlja. Dakle, ne zato što mi to kažemo, već zato što to kaže Europska komisija, Eurostat i druge međunarodne agencije koje prate ono što radi pojedina vlada. Bili ste danas u Saboru na prisezi novog glavnog državnog odvjetnika. Zašto to požureno, s obzirom na to da sadašnji traje mandat još više od 2 mjeseca, a predsjednik Sabora je predsjednik Sabora dok se ne izabere novi, dakle, mogla je ta formalnost biti učinjena i u vrijeme kad je Sabor raspušten. I oporba, o kojoj se malo prije spominjao, kažu da prva stvar kad dođemo na vlast će biti upravo smjena Turudića. Zašto HDZ toliko inzistirao baš na njemu? Pa ta priča je već puno puta ispričana. Dakle, raspisan je javni natječaj u trenutku kad je trebao biti raspisan. Javilo se više kandidata. Verificirane su njihove kandidature na Državnom sudbenom vijeću. Oni su obavili saslušanje u nadležnom saborskom odboru, u vladi pred povjerenstvom koje je odredila vlada. Dakle, jedan by the book postupak koji nikad nismo prije imali. Dakle, u vrijeme tih nekih ranijih vlada koje nisu bile HDZ-ove, nije bilo ni rasprave, već se samo kazalo i poslalo na glasovanje u Sabor ime jednog jedinog kandidata za državnog odvjetnika. Dakle, ovo je jedan proces koji se od početka vodi onako kako se treba voditi. Danas je gospodin Turudić prisegnuo, a stupit će na dužnost. Dakle, vi kažete stupa, ne znam, negdje u petom. 26. Ja mislim da ističe malo, okay. Gospodin Hrvoši. Međutim, Sabor se raspušta sutra. I predsjednik Sabora, naravno, svi one poslove koji su nesporni. Dakle, nesporno da je on dobio povjerenje zastupnika u Hrvatskom saboru i položio je prisegu danas i pred članovima, i bila je tamo i aktualna državna, glavna državna odvjetnica, predstavnici Vrhovnog suda, ne znam, Državnog sudbenog, možda i pogriješim, jer nisam ne poznam sve osobe koje su tamo bile, i pred zastupnicima Hrvatskog sabora i nas dva ministra koja najviše surađuju sa državnim odvjetništvom. Ja baš osobno i kao ministar ne surađujem, ali policija koja je
naravno noseći dio Ministarstva unutarnjih poslova itekako surađuje i zbog toga smo bili mi. Kad već spominjate suradnju, kako policija surađuje s uredom europskog tužitelja, kaže glavna europska tužiteljica Laura Kovesi u intervju za N1 kada je govorila o tome da premijer baca dimnu zavjesu i da je to već vidjela oko ovog slučaja geodezije Ministarstva kulture, kako to se onda radi na način tako da se umanjuje policijska suradnja s uredom, odnosno s tužiteljstvom i tako. Možete vi garantirati da tu policija će odraditi svoj posao? Policija radi profesionalno i siguran sam da niti jedno državno odvjetništvo, USKOK, ured europskog tužitelja nema primjedbe na rad policije. Znači, neće imati refleksija ovaj odnos premijer, glavna europska tužiteljica na rad policije? Kako bi to moglo imati? Dakle, po zakonu policija surađuje sa državnim odvjetništvima, uključujući ured europskog tužitelja u Hrvatskoj. Zna se, ta suradnja nije suradnja, ne znam, mi nešto se nađemo pa surađujemo. Ona je opisana zakonom, ona se provodi u skladu sa zakonom i vidjeli ste da uključujući i te razgovore, intervjue koje ste imali nedavno, da se nitko, pa niti u javnom prostoru Hrvatske, nije žalio na postupanje policije i meni je to kao ministru satisfakcija. Dakle, nema šanse da bi tu neke političke instrukcije dolazile u tom kontekstu, je ona to i rekla, ne? Pa kako bi to, ona da je imala nešto prigovoriti, vjerojatno bi prigovorila, ali nema što prigovoriti, pa i nije. Dobro, u tom intervju je prigovorila zbog tog stava premijera koji govori o toj nadležnosti da nije od EPO-a, nego je od DORH-a i baš govoreći u tom smislu da je to na neki način zastrašivanje. Što vi mislite o tome i ovoj tezi oporbe da premijer svađa Hrvatsku sa Europskom unijom, vi ste međunarodni tajnik HDZ-a? Prvo, onaj tko prati sve što se događa u Europskoj uniji zna, poznato mu je, poznato je i članovima naših oporbenih stranaka koja je težina i Hrvatske i premijera Andreja Plenkovića, ako hoćete konkretno u europskim institucijama. Ja vidim i pratim te teze, nekad su mi stvarno smiješne kad napadaju premijera da bi to dobio svatko. Da je, dakle, kad govorimo o fondu solidarnosti, kad govorimo o europskim sredstvima koja se Hrvatskoj stavljaju na raspolaganje, sigurno da bi nešto bilo. Primjerice, bilo je u mandatu SDP-a za fondove koji su iz domene Ministarstva unutarnjih poslova 85 milijuna eura. Za fond za policijsku suradnju, odnosno za unutarnju sigurnost i za migracije i azil. I to je sad ono što vam pokušavam reći, naravno ne vama, nego pokušavam govoriti sa temeljeno na činjenicama. Dakle, ta vlada imala 85 milijuna eura. Oni ne da nisu potrošili 1 euro iz ta dva fonda, nego nisu ni vidjeli to, jer nisu to čitali. Nije ih to zanimalo. Mislili su da se MUP time ne bavi. I kad mi neko kaže da to može dobiti neko od aktualnih lidera opozicije i kad to uspoređujete sa predsjednikom vlade HDZ-a koji je jedan od najaktivnijih lidera država članica Europske unije, svakome ko iole zna kako stvari stoje u Europskoj uniji, ne preostaje nego reći pomozi im. Bože, ne znaju ni što govore, ni što rade. Dakle, kad ste mislim, vidjeli... Svi ti ljudi se kao i čude zašto sad pred krajem mandata, nakon tog vremena, kad je, kaže, predsjednik Republike sve radio i nije propitivao Brisel, na neki način sada ovo. Ne, vidite, to je sad jedno druga pitanje, ne znam, nije sasvim moj resor, ali eto, politički ću vam ja probati na to odgovoriti. Vlada
se nikad u to nije petljala. Međutim, imali ste činjenicu da je u jednom priopćenju, kad govorimo o tim sredstvima za obnovu Zagreba, da se radilo o zlouporabi ili tako neka formulacija europskih sredstava. I na to je vlada reagirala. Dakle, nije bilo utroška europskih sredstava. I to je dokumentirano iz svih onih ministarstava, dakle i financija i graditeljstva i obnove i ministarstva kulture. Dakle, da netko nije rekao da su tu potrošena nenamjenski europska sredstva, ne bi bilo ni reakcije. S druge strane, mi ovo pitanje sad nadležnosti suradnje temeljem uredbe o europskom javnom tužitelju, to je kao što vidimo sad nešto što je i USKOK zatražio dokumentaciju i oni će to rješavati u toj svojoj suradnji i to je pitanje... A to je USKOK napravio 24 sata ili manje od kad je premijer rekao da bi to trebali napraviti, tu neku vezu. Kaže glavna državna odvjetnica da nema tu govora o nikakvom pritisku ili... Eto, ali je potvrdila da su iz vlade dobili podatke nekakve. Čujte, dobili su. Nama je u interesu da javnost zna da ta sredstva, kao što je pisalo, da su utrošeni europski novci za nekakve koruptivne ili ne znam nijakakve radnje, da sad... Nije to sporno da vlada tu nešto šalje USKOK-u i objašnjava? Pa USKOK-u, a bez da je to neko traži. Je zabranjeno, pa građani svaki dan pišu i USKOK-u i dakle vlada je samo poslala ono što je meni poznato, izvješća ta tri. Dobro, ali nije li na kraju dana najbitnije ono što kaže gospođa Kovesi? Je li neko ukrao novac ili nije, a ne je li hrvatski ili nije i ko će ga istražiti? Zato je nama u interesu da se to istraži, ali u jednoj proceduri koju netko sutra neće dovesti u pitanje, pazite, to još nije, ja ni ne znam u kojoj je to fazi, ali ovo je bila osnova naše reakcije. Ja tu policija radi nešto po tom pitanju? Policija uvijek radi po Ureda europskog tužitelja. Uvijek radi po nalogu europskih istražitelja, kao što radi i po nalogu državnih odvjetnika, USKOK-a i tome slično. Oni rade taj svoj posao neovisno od bilo kakve politike. Da rade drugačije, to bi se znalo, to bi se vidjelo. Međutim, ono što u cijeloj ovoj priči je bitno za hrvatske građane, a oni to vide, kao što su vidjeli i ovi koji su građani koji su bili i sinoć u Laubi, vide što se radi u Zagrebu. Vide da je ovo obnova kakvu Hrvatska, kakvu grad Zagreb nikad nije vidio u svojoj povijesti. I nama je upravo zbog toga u interesu da se to, ako je bilo nekih nepravilnosti, da se one pravilno adresiraju i da se to riješi. Ali ne želimo da zbog tih pravnih pitanja, za koja ja ne znam je li tu su neki službenici, dekani, ne znam ni ja, tko je sve predmet interesa, da se umanji ono što radimo. Dakle, nikad više zgrada, nikad više zgrada najveće kulturne vrijednosti u Hrvatskoj se nije obnavljalo. I mi smo napravili u kratkom roku sve da se s jedne strane osiguraju sredstva, s druge strane da možemo građanima i to prezentirati. To radimo zbog njih. Dakle, Zagreb u ovom infrastrukturnom dijelu, dakle sve što se gradi u Zagrebu, sve što se obnavlja na temelju onoga što je radila vlada i na temelju novaca koje je osigurala vlada. Znate, nije nigdje pisalo koliko ćemo mi dobiti novaca. Ali i premijer i ministrica kulture i drugi su išli često u Bruxelles, objašnjavali, dokumentirali o kakvim se razmjerima potresa radilo, ne samo u Zagrebu, već i u Sisačko-moslavačkoj županiji, u Zagrebačkoj županiji.
i uspjeli osigurati i jednu tranšu, pa onda još jednu tranšu. Dobro, da smo sve shvatili, a kakve to veze ima s ovim? Da se vrši istraga zbog nekog novca koji je nestao. Pa kažete i sami, to vam je u interesu. Pa da. U čega to je inzistiranje i uopće je li to ta razina u kojoj izvršna vlast na taj način komunicira s nekom drugom razinom, pa vidite, kao što je Ured Europskog tužitelja? Nismo mi više mala država koja jednostavno se boji bilo kome nešto reći. Ne znači, ja znam po svom poslu kad govorimo o migracijama. Dakle, sad kao punopravni sudionik rasprava i kad govorimo o zaštiti šengenskog prostora i kad govorimo o ukupnom stanju sigurnosti, pa ja više nisam u poziciji da kažem, evo, to je rekla povjerenica ili rekla je predsjednica komisije ili neki tamo direktor u nekoj od uprava za unutarnje poslove i to vam je zakon. E, Boga mi, nije zakon. Dobro, to je izvršna vlast, ista razina. Ovdje se radi o trodiobi, ne? Pa bila i na europskoj razini. Apsolutno. Tako i da, svaka, i svaka. Je to sklisko područje. Ali pa ono što je glavno pitanje, područje. Ima li tu ili nema namjere vlade, premijera da nekoga štiti, tipa ministrice kulture, da se nešto zataška ili ne istraži do kraja? A kako bi što? To govoreći o toj dimnoj zavjesti o kojoj govori Laura Kovesi. Čujte, vi sad tu dimno. Nema nikakve dimne zavjese. Kakve dimne zavjese? I ne znam iz čega izvlačite takav zaključak. Ne izvlačim ja. Žena je rekla da je dimna zavjesa dobro. Zbog svega ovoga što govori premijer o nadležnosti. Pa dobro, žena je rekla da, da dimna zavjesa znači da recimo policija ne bi radila svoj posao, ja vam kažem da policija ona radi. Ona je rekla da to tako počinje, da je ona tome svjedočila u Rumunjskoj, da se uskraćuju informacije, ovo i ono. Pa, ja ne znam to neće čemu biti je. Slučaj i nije slučaj u to Hrvatskoj. To sigurno neće biti slučaj, to možete i vi i hrvatski građani biti potpuno sigurni da policija radi profesionalno, neovisno i ako sam u išta siguran, u to jesam. Dobro, hvala vam gospodine Božinović. Hvala vama.